Dragi naši, dobrodošli u posljednje ovo sedmično izdanje Trend magazina. Beyoncé je konačno objavila svoj dugo očekivani novi album Renaissance, koji stiže 6 godina nakon prethodnika Lemonade. Renaissance sa 16 pjesama uključuje glavni single Break My Soul, kao i pjesme s doprinosima Jay-Z-a, Skrillexa, Drake-a i drugih. Ploča uključuje i 2 pjesme s gostujućim vokalima. Reggae izvođač Beam pojavljuje se u pjesmi Energy, dok Grace Jones i Temps pjevaju na pjesmi Move. Beyoncé je album snimila tokom pandemije COVID-a. Moja je namjera bila stvoriti sigurno mjesto bez osude, mjesto bez perfekcionizma i pretjeranog razmišljanja, mjesto za vrištanje, oslobađanje i osjećaj slobode, rekla je pjevačica o svom 7. studijskom albumu. Uskoro stiže dokumentarni film o turneji Runaway američkog repera Post Malonea, koju je održao 2019. godine u Sjevernoj Americi, a objavljen je i prvi foršpan filma. Film stiže 12. avgusta i sadržavaće snimke iza pozornice, nastupa uživo i intervjue sa samim reperom i njegovim saradnicima. Ponekad se osjećam kao da nisam prava osoba. Ja sam šašavo dijete, volim se zabavljati, ali super je što ljudi još uvijek žele čuti šta je sljedeće, rekao je Malone u foršpanu. Film Post Malone, Runaway, režirao je Hector Dockrell. Podsjećamo, reper je prošli mjesec objavio svoj 4. studijski album nazvan 12 Karat Toothache. U septembru kreće na novu turneju po Sjevernoj Americi kako bi ga promovisao, a sljedeće godine odlazi u Australiju i na Novi Zeland na turneju uz podršku grupe Red Hot Chili Peppers. Objavljen je i prvi teaser filma Oppenheimer Christophera Nolana, u kojem su uloge ostvarile brojne zvijezde poput Kiliana Murphya, Matta Damona i Emily Blunt. Prva dama Ukrajine, Olena Zelenska, odgovorila je na brojne kritike upućene njoj i njenom suprugu Volodimiru zbog fotografisanja za magazin Vogue. Olena Zelenska, koja je poznata po tome što je prilično zatvorena, progovorila je za BBC o svom nedavnom pojavljivanju u Vogue-u, kazavši da je to velika prilika za razgovor o Ukrajini. Milioni čitaju Vogue i izravno razgovarati sa njima bila je moja dužnost, a to je bilo zanimljivo iskustvo, rekla je. U mirnom životu nisam navikla na pažnju. Svi se bore na prvoj liniji, to je posao i taj posao moram raditi, rekla je. Prošle sedmice je Zelenska bila domaćin sastanka za prve dame, na kojem su sudjelovale supruge brojnih svjetskih čelnika. Tokom sastanka razgovaralo se o ukrajinskom ratu i potrebnoj pomoći. Netflix je objavio novi trailer za film Blondie o bezvremenskoj Marilyn Monroe, koju ovaj put tumače glumica Ana de Armas. Film je napisao i režirao Andrew Dominik, a zasnovan je na romanu Joyce Carol Oates. Blondie spaja činjenice i fikciju kako bi ponovo predstavio život velike hollywoodske zvijezde, istražujući rascjep između Monroine ličnosti u privatnosti i u javnosti. Riječ je o jednom od najiščekivanijih naslova koji će se takmičiti na Venecijanskom filmskom festivalu. Pored trailera, u Vanity Fairu su objavljene fotografije koje pokazuju nevjerovatnu transformaciju glumice de Armas, a među njima našla se i jedna fotografija Ane de Armas sa Dwayneom Brodyjem, koji u filmu glumi supruga Marilyn Monroe, Artura Millera. Glumac i komičar Chris Rock konačno je progovorio o šamaru koji je uslijedio nakon njegove neslane šale na račun supruge Willa Smitha na ovogodišnjoj dodjeli Oscara. Nakon što je mjesecima šutio o ovom događaju, komičar se napokon osvrnuo na to kako ga je Will Smith udario na dodjeli Oscara ove godine. Svako ko kaže da riječi bole, nikada nije dobio udarac u lice. Da, boljelo je, ali nisam žrtva. Izmjestio sam se od toga i naredni dan otišao na posao. Ne idem u bolnicu zbog posjekotine od papira, rekao je. Podsjetimo, incident se dogodio kada je Rock predstavljao najbolji dokumentarni film na dodjeli Oscara, našalivši se usput na račun obrijane glave Jade Smith, tako što ju je uporedio s izgledom Demi Moore u filmu G.I. Jane. Bilo bi to sve od nas za danas. Želimo vam ugodan vikend i preporučujemo da naš magazin pratite i naredne sedmice svakim radnim danom. Hvala za pažnju i do gledanja.